Dame i gospodo, dragi posjetitelji, dobro vam večer. Dobrodošli na pjevačko natjecanje Zvuci Jadrana. Večeras će organizator ovog natjecanja Croatia Song ST iz Splita nastojati promovirati mnoge mlade pjevačke talente kojih, morate priznati, ima zaista puno. Večeras ćemo čuti 18 mladih pjevača i pjevačica. Neki od njih su već sudjelovali na sličnim natjecanjima, ali mnogima od njih večeras će biti prvi kontakt s vama, s publikom. Stoga nadam se da nećete biti strogi u ocjenama i da ćemo ih svi zajedno podržati u ovim prvim koracima. Vi znate, dragi posjetitelji, da ovakva i slična natjecanja ne mogu se održavati bez pomoći drugih. Ovu neprofitabilnu manifestaciju pomogli su Medika d.d. Zagreb kao glavni pokrovitelj. Jedan aplauz za Mediku. Dopustite samo još riječ dvije o našem večerašnjem generalnom sponzoru. Medika je vodeća veledrogerija u Hrvatskoj, a u posljednje vrijeme poznata je po proizvodima kao što su Kalcija, Natrakal, Natraslip i drugi. Vjerujem da ste i vi potrošači. Tu su još pokrovitelji Medicinsko-estetski institut Mijela iz Splita i Medicinsko-estetskom institutu Mijela iz Splita. Jedan srdečan aplauz. Pozdravimo i Jadran Kotex. Ipci. Zatim Hotel Belvi, restoran Boban, kafe bar Sunset te Des iz Splita. Njima zajedno jedan veliki dobri aplauz. Hvala vam. O sponsorima nagrada nešto malo kasnije, kada za to dođe vrijeme. Želim vam sad odmah na početku reći da ćemo večerašnje mlade pjevače, natjecatelje nagraditi. Nagradit će ih stručni ocjenjivački žiri, ali ćete ih i nagraditi vi. Stoga pozorno slušajte svih njih, bit će ih 18. Ponavljam, mnogima je ovo prvi susret s publikom. Vjerujem da ćete biti onako istančana uha i da ćete nagraditi doista najbolje. U svakom slučaju, za kraj ostavili smo i jedno veliko hvala i našem večerašnjem domaćinu, zapovjedniku Doma Hrvatske vojske u Poljudu, gospodinu Goranu Zlendiću. Znam da ste se čuvali za ovaj doista veliki aplauz koji ćemo pokloniti našem orkestru večeras, i to Leo za klavijaturom. Leo! Neven je na basu. Za gitarom je Tonči. I na bubnjevima Ozrem, a svi se zajedno odazivlju na ime Fingersi. Hvala. Dobro, sad smo se zagrijali. Dakle, nisu slučajno ove aplauzi na početku. To je onako za dobar štimung. Vrijeme je za pjesmu Ždrijeb, kojemu su kumovali sami sudionici ovog natjecanja. Dakle, oni su izvlačili svoje redne brojeve. Htio je da Zvuke Jadrana otvori Branka Bakić. Nećemo je odmah pustiti da pjeva. Ja vjerujem da nas sve zanima tko je Branka, što radi, odakle dolazi, koliko ima godina. Branka, reci nam nešto o sebi. Imam 19 godina, iz Splita sam, studiram pravo prva godina. Branka, što ćeš pjevati? Od Josipe Lisac Magi. Želimo ti puno sreće, aplauz za Branku. Branka, izvoli. Thank you.
prva večerašnja natjecateljica Branka Bakić. Lijepo od vas što ste ju nagradili ovako toplim aplauzom, jer ona je, kako se ono kaže, prva probila led i bila je najhrabrija. Dakle, još jednom za Branku Bakić srdečan aplauz. To će pomoći i ovim ostalima koji se tako skrivaju iza vrata. Na redu je sada natjecateljica pod rednim brojem 2, djevojka koja se zove Jelena Rozga. Jelena Rozga! Jelena nam ima 17 godina, pohađa treći razred baletne škole u Zagrebu, inače je iz Splita. Da. Jelena, reci nam nešto o sebi. Što će prevladati, ljubav prema pjesmi ili baletu? Pa ne znam, balet je prva ljubav, vidjet ću. Onda je ovo druga. Aplauz za Jelenu i puno sreće. Bio si mi sjaj u oku, sve što imam, sve što znam, kako srcu svom da priznam, da bez tebe moram sad. Bio si mi ljeto, zima, sve što srce zna da ima. Bio si mi noć i dan, sad bez tebe moram znam. Ti si želja mog života, ti si želja moga sna. Ako hoćeš, ti još možeš da mi svoju ruku daš. Rozga koja je nastupila pod rednim brojem 2. Pod rednim brojem 3 dolazi nam Paulina Matić. I o Paulini nekoliko riječi,
Ona je budući veterinarski tehničar, ima 15 godina i Paulina, koliko znam, ovo ti je prvi nastup večeras. Reci nam što ćeš otpjevati. Možeš, evo, uzeti svoj mikrofon, već premiti se. Otpjevat ću Tužna je noć od Doris Dragović. Paulina, želimo ti puno sreće i samo hrabro, gledatelji će te nagraditi. Sigurna sam velikim aplauzom jer ti to zaslužuješ. Paulina, hvala. Do rednog broja 4 i do prvog momka večeras, to je Ozren Dževernja. Ozren ima 21 godinu, studira Ekonomski fakultet u Splitu. Ozren, što ćeš nam otpjevati? Pa otpjevat ću pjesmu Sjećaš se Djelungo Mare od Vinka Zorca. Reci mi još, je li ti ovo prvi nastup ili za sebe imaš već sličnih natjecanja? Pa nedavno sam nastupao na večeri francuske šansone. I? Bilo je dobro. Što očekuješ od večerašnjeg nastupa? Pa ne znam, dobro zadao, vidjet ćemo poslije. S
Sjećaš li se Die Lungomare? Jadrana pod rednim brojem 5 nastupit će 15-godišnja Julija Brničak. Julija, izvoli. Julija, reci nam nešto o sebi. Ja imam 15 godina, dolazim iz Splita, pohađam školu likovnih umjetnosti i ovdje sam sasvim slučajno. Julija, što ćeš odpjevati večeras? Opijat ću pjesmu Čovjek kojeg volim od Severina. Julija, puno sreće. Hvala. Za naša sjeća.
Kratko predstavi se večerašnjoj publici. Pjevat ću pjesmu od Miše Kovača, Kralju nebeski. Čime se baviš? Odakle si? Pa, bavim se obrtom, ja sam privatnik. Ljubav za pjesmu, od kad? Već si nastupao na nekim natjecanjima ili ovo? Prvi put. To nas zanima jer znam da ćeš sad dobiti veliki aplauz. Mirsade, izvoli. Ja kralju nebeski.
čuvana anđela. Njega znam da je tu. Jedne noći ja ću doći tu gdje duše putuju. Tu na rajska polja nebeska, kore iznad zadnjih zvijezda, doći ću ja. Kozmetičarka u slobodno vrijeme pjeva ili je obrnuto, Ivana? Tako, prilike. Ivana, što ćeš večeras odpjevati? Ti si čovjek za mene. Ivana Pivac. Thank you.
8 nastupit će večeras mlada Tina Malenović. Tina, izvoli, vrlo kratko, reci nam nešto o sebi, koliko imaš godina, u koju školu ideš, je li ti ovo prvi nastup, što očekuješ, ili je možda previše pitanja za početak? Zovem se Tina Malenović, imam 15 godina i idem u prvi razred srednje škole i medicinske škole. Što ćeš otpjevati večeras? Otpjevat ću vam pjesmu Doris Dragović, Haljina bijela, haljina crna. I želimo ti puno sreće. Tina Malenković. Ovoliko puno od cvijeća, ne bi bilo one početničke treme. Cijenjeni posjetitelji, evo nas i do rednog broja 9. To je večeras ipak, provjerila sam, najmlađa natjecateljica. Zove se Minga Bižaca. Minga Bižaca, 15 godina.
i rekla mi, molim vas, nemojte me ništa pitati. Minka, samo šta ćeš pjevati? Ti si živjela u životu. Aj malo sporije da svi to ipak čujemo. Ti si... Živjela u životu. Minka Bižaca. Večerašnjeg natjecanja. Dopustite da se svi zajedno još jednom... Dobra večer. Aldo Ludica. Čuj, Aldo, pustit ćeš me samo da kažem još ne... Ne, budi ti tu. Možeš mi pomoći. Ja bih samo htjela reći, zajedno bih se htjela još jednom zahvaliti svim našim pokroviteljima ove večerašnje manifestacije. Tako evo redom, hvala još jednom Veledrogeriji Mediki, zatim ovom večerašnjem natjecanju odazvao se kao pokrovitelj i Medicinsko-estetski institut Mijela iz Splita, Jadran Kotex, Ipci, Hotel Belvi, restoran Boban, kafe bar Sunset i Desk iz Splita. Ali molim vas sada jedan veliki aplauz i za poduzeće Emot koje je ovako prekrasno oplemenilo cvjetnim aranžmanima večerašnju scenu. Dakle, poduzeću Emot.
i gospodo, prije nego što čujemo našeg Ljubicu, jel? Alda, htjela bih vam još reći i sljedeće. Vi ste primijetili da na vašim ulaznicama nalaze se onako brojevi od 1 do 2. Dakle, Alda, da čujemo. Prvo, zašto si ti došao prije nego što sam te ja pozvao? Nisam mogaća. Aldo, reci nam nešto o sebi, koliko imaš godina, što radiš? Imam 17 godina, idem u pomorsku školu, sad ću 4. razred. I... Nemaš voditeljskih pretenzija? Nema. Pjevačkih za sad. Što ćeš nam opjevati? Džiboni, a tebe nisam bio vrijedan. Dakle, ovo nije Džiboni, nego zapamtite Aldo Ljubica. Jadrana posle će imati i stručni ocjenjivački sud kojeg će činiti gospodin Ernest Pelajić, gospođica Leila, gospodin Željko Šparmajer, gospodin Zoran Bilan i gospodin Dražen Žanko. Hvala lijepo. Nastavljamo naše večerašnje zvuke Jadrana s pjevačem koji nosi redni broj 11. Predstavit će vam se Đorđi Kričkić. Đorđi, izvoli.
Prvi glas Kaštela do sada, inače trgovac iz Splita. Dobra večer, Đorđi, reci što ćeš nam večeras opjevati. Ja ću pjesmu od Gibonija Cesarica. Izvoli. Večeras 21-godišnja Lidija Jurić, studentica ekonomije iz Splita. Lidija Jurić. Lidija, reci što ćeš otpivati. Zapravo ste
stara klapa. Još jednom da čujemo. Zapiva stara klapa. Dakle, ovo nije Teresa, nego Lidija Jurić. Nek zapiva stara klapa. Rednim brojem 13 pozdravit ćemo večeras Karin. Da vidimo tko se to krije pod misterioznim imenom Karin. Karin, reci nam nešto o sebi. O sebi? Pa znate šta, ja sam završio školu ovdje u Splitu i od onda se ne bavim ničim osim ispunjanjem glota. A zahvaljujući vama nikad nisam dobijali, bit će ko. Mi smo se dogovorili, poslije ćeš mi dati brojeve i sve će biti riješeno. Reci, ti si odlučio ozbiljno zaploviti ovim estradnim vodama, kad već imaš i umjetničko ime. Nema, to mi je pravo ime. Aha, a prezime?
A, nema prezimena, to ćemo staviti sam. Ok, dakle, Karim bez prezimena. Puno sreće. Hvala. Ideš u koju školu? Medicinsku. Dakle, medicinska škola, prvi razred. Što ćeš nam večeras odbijati, to možeš reći za svojim mikrofonom. Želim ti puno sreće. Reci prije što ćeš odbijati. Odpjevat ću od Zrinka Dani Biže. Antonija, izvoli.
više. Svidjela, poslušajmo sada i djevojku pod rednim brojem 15. Pod rednim brojem 15 nastupit će Renata Tebaldi. Renata nam je maturantica i ove godine želi upisati pravo. Pripremaš se za prijemni i osputije bušiš, a? Renata, reci što ćeš večeras otpjevati? Večeras ću otpjevati Jedini moj od Maje Blagdan. Renata, puno sreće. Hvala. Broja 16, pod rednim brojem 16 nastupit će Maja Kaliterna. Majo, izvoli. Ma,
Maja nam je matematičarka, kao što vidim. Četvrti razred mi je od sa 17 godina. Je. Slobodno vrijeme i pjevaš. Pjevam i sviram. I sviraš, što sviraš? Gitaru, klavir, mandolinu. Majo, što ćeš večeras otpivati? Ti si čovjek za mene, Doris. Izvoli, želimo ti puno sreće. Maja.
lijepo. Bravo, Dejane. Vidim da je i Luca zadovoljan, dakle sve je u redu. Mi možemo poslušati i posljednu natjecateljicu večeras pod rednim brojem 18. Dame i gospodo, Dragana Čović. Dragana nam je posljednja večeras. Dobro večer, Dragana, i tebi reci što ćeš odbivati. 7 mora, 7 gora. Dragana Čović. Svih 18 pjesama, na vama je sada da odlučite tko će biti najbolji. Na vašim ulaznicama otrgnite redni broj pjesme koja vam se najviše svidjela. Dakle, samo jedan redni. Thank you.
Fingerce, dame i gospodo, s posebnim zadovoljstvom najavljujem večerašnjeg gosta, gospodina Dražena Čanka. Dobro večer. Evo, drago mi je da sam večeras ovdje među ovim mladim pivačima koje su izabrali vjerovatno već sada ovaj put koji smo mi stari dobro utabali. Nadam se da će bar neki od njih naslijediti nas stare. Evo, ja ću vam večeras otpivati par pisama koje ste vi slušali na festivalima, to su uglavnom festivali Split i Melodije Hrvatskog Jadrana. Ja ne znam, je li u redu, Ernest? Evo, prva pisma sa prošlogodišnjog festivala, to je prvo Melodije Hrvatskog Jadrana, A Bukara kruži. Tako je to bilo prošle godine, a ove godine ima se jednu lipu, laganu pismu. Nisam bio u finale, ali za zato večere se ovdje među vama Kastina u moru. Moje more, ja sam
zaljubljeni, zagrljeni, zaneseni u samoći. Opija me dodir nježni, šapatrići njeno tilo, srce tuče strasno ludo, sve u meni poludilo. Moje srce ljubi Dalmatinku, ljubi Dalmatinku, crna oka dva. Moje srce ljubi Dalmatinku, ljubi Dalmatinku, divno gađela. Moje srce ljubi Dalmatinku, ljubi Dalmatinku, crna oka dva. Eto, toliko za večeras od mene, puno vam hvala i vidimo se. Laka noć! Izvođače i izvođačice da dođu iza pozornice. Nakon Lejle proglasit ćemo pobjednika. Lejla, izvoli! Dobro večer svima. Evo, isto na ovakvom načinu sam i ja počela i mogu vam reći da uopće nije lako. Večeras sam odlučila da vama zapijam uživo, znači bez kazeta, bez ikakve probe, evo ja i Finger smo se sad dogovorili što ćemo pjevati, ako bude kakve greške, nadam se da nećete zamjeriti. Come on.
ali Bog me i dočekali. Krenut ćemo ovako. Najprije ćemo reći kako je glasovao stručni žiri. Stručni žiri večera su činili Leila, Ernest Belajić, Zoran Bilan, Dražan Žanko i Željko Šparmajer. Odlučili su ovako. Prvu nagradu dodjeljuju Branki Bakić. Branka Bakić dobila je besplatno snimanje jedne finalne snimke u režiji Croatia Song ST. Branka, gdje je Branka, pa vam nećemo i čuti. Branka Bakić. Branka, uzbuđena si, vidim. A vidim i da nisi očekivala, dugo smo te tražili. Reci, hoće li ovo sad promijeniti nešto u tvom životu? Naravno da hoće, a sigurno ćeš znati poslije i ove besplatne snimke, jedne finalne, dakle snimke u režiji Croatia Songa Ester. Možda je ovo početak tvoje uspješne karijere. Poslušajmo još jednu, Branku Bakić, dobitnice prve nagrade stručnog žirija večerašnjeg Zvuka Jadrana. Tvoje lice nestaje u zraku kao ti, u moru.
pozdravo za Branku Bakić, dobitnicu prve nagrade stručnog žirija. Ponovimo još jednom, riječ je o besplatnom snimanju jedne finalne snimke u režiji Croatia Song ST. Nagrada za najbolju interpretaciju je Zlatna gospa, poklon zlatarne gospodina Tomislava Ivića. Zlatnu gospu, dakle nagradu za najbolju interpretaciju, dobila je Jelena Rozga. Zlatnu gospu Jeleni Rozga dodijelit će, uručit će gospodin Ernest Pelajić, direktor Croatia Song ST. Poslušajmo i, dakle, pjesmu Jelene Rozga. Jelena, čestitke i dobri vjetrovi na estradnim morima, možemo tako reći. Bio si mi sjaj u oku, sve što imam, sve što znam. Kako srcu svom da priznam, da bez tebe moram sad. Bio si mi ljeto, zima, sve što srce zna da ima. Bio si mi noć i dan, sad bez tebe moram znam. Želja mog života, ti si želja moga sna. Ako hoćeš, ti još možeš da mi svoju ruku daš. Ti si želja mog života, ti si želja. Najsvečanijeg trenutka, vi ste, štovana publiko, svoje glasove dali Dejanu i Siromasima. Dakle, prva nagrada publike, Dejan. Zlatarna gospodina Tomislava Ivića,
pobjedničku pjesmu nagradit će poklonom zlatnom gospom koju će uručiti gospodin Zoran Bilan, direktor Dalmacija koncerta. Gospodin Bilan je ovdje, Deanu uručuje zlatnu gospu. Ja bih zahvalio gospodinu Vuci na lijepoj pjesmi, a Deanu od srca čestitamo. Hvala lijepo. Evo pobjedničke pjesme ovogodišnji zvuka Jadrana, Dejan. Hvala lijepo. Songa iz Splita.
Vjerujem da smo se lijepo družili, da smo čuli mnoga lica pjevačka koja, evo, ako ne ove godine, možda sljedeće, će zakoračiti estradnim vodama. Ovo je za sada, u svakom slučaju, bio sjajan početak. Najteže je početi, zar ne? Hvala vam još jednom svima što ste večeras bili s nama, što ste im pružili podršku. Zakazujemo ponovni susret sljedeće godine u ovo isto vrijeme. Hvala još jednom, lijepo i doviđenja svima. Doviđenja.